Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, dobrodošli u još jednu našu i vašu emisiju o poljoprivredi. I u ovom izdanju Brazde donosimo zanimljive priče iz slavonskog agrara i sve poljoprivredne novosti s istoka Hrvatske. Ostanite s nama. Jedna od najvećih investicija na području Virovitičko-podravske županije svjetlo dana ugledat će u Breštanovcima. Počela je gradnja farme svinja koja će biti jedna od najvećih u Europi i na kojoj će se uzgajati 6000 svinja i više od 200000 prasadi. U investiciju vrijednu 25 milijuna eura ulažu dvije tvrtke, a po završetku radova ondje će se moći zaposliti 30 ljudi. Krajem 2021. godine ovdje će započeti uzgoj svinja i prasadi. Farma kapaciteta 6000 svinja u koju ulažu domaći investitori gradit će se u dvije faze. Kad završimo ta dva projekta, proizvodit ćemo preko 210000 prasadi. Zaposlit ćemo 30 ljudi koji će ovdje raditi. Osiguravamo tržište žitaricama, 7000 tona za prodaju kukuruza, pšenice, ječma, soje. Vrhunska tehnologija, biosigurnosne mjere, minimalno korištenje antibiotika, proizvodnja gnojiva za ratarske kulture i proizvodnja električne energije samo su neke od dobrobiti koje će izgradnja svinjogojske farme donijeti ne samo za mještane općine Crnac, već i za cijelu Hrvatsku. Korištenje antibiotika na ovoj farmi će biti minimalno i možete imati princip antibiotik free farm. Što se tiče hranidbe, ova farma će raditi preradu, znači ona u svom sklopu ima preradu žitarica i uljarica i proizvodnju stočne hrane. Prema tome ovdje s polja dolaze žitarice i uljarice, one se skladište na ovom prostoru, nakon toga se u pogonima prerađuju i hrane se životinje. Prerada soje nam se radi unutar farme, tako da ova farma neće uvoziti sojnu sačmu i imamo mogućnost proizvodnje GMO free svinjetine. Sljedeće što je bitno, bitno vam je da farma će, u sklopu ove farme će biti proizvodnja energije, znači kroz proces kogeneracije. Proizvodit ćemo energiju za grijanje, hlađenje i za električnu energiju koja je potrebna za ovu farmu, tako da će ova farma biti energetski neovisna. Ako znamo da uvozimo dosta hrane, naročito svinjetine, onda je ovo jedan od značajnih projekata ne samo za našu županiju, nego i za čitavu Slavoniju i Baranju. Po završetku radova otvorit će se i 30 novih visokokvalitetnih radnih mjesta. Sigurno da će se, kada ovo bude gotovo, prije svega zaposliti ljudi ovdje sa područja općine Crnac, sa područja naše županije, imat će koristi isto tako i kooperanti koji ovdje imaju svoju zemlju, ali veliki doprinos sigurno će doprinijeti i za smanjenju uvoza prasaca koje se sada uvoze iz zemalja Europske unije, ali i iz trećih zemalja. Ovdje sigurno ekološki proizvod, domaći proizvod koji će sigurno naći svoj prostor na tržištu. Nekada su to bili vrlo niske razine poslova na farmi. Evo ovdje imamo jednu staru farmu koja je građena 60. godina, gdje su ljudi neki iz mjesta radili i znaju kakva je to bila tehnologija. Znači ovo su moderne tehnologije gdje nema fizičkog rada. To su tehnologije gdje ljudi moraju poznavati barem minimalno upravljanje sa informatičko nekakvo znanje. Ali ono što mi od njih očekujemo, to je da kroz edukaciju ih naučimo da prepoznaju stanje životinja. To je ključ ove priče. Gledajući, unatoč svoj opremi, informatizaciji i svemu, vi životinju svaki dan morate gledati, morate prepoznati njezine znakove i morate znati naravno kasnije kako odreagirati u slučaju nekakvih problema. Mi smo do sada educirali naše ljude i u Danskoj i u Hrvatskoj. Imamo jednu svinjogojsku farmu u Petrinji koja će nam biti, gdje ćemo educirati naše ljude i ja vjerujem bez problema da svi koji žele raditi, koji vole raditi, nema nekakvog ograničenja da budu ovdje zaposleni i da ovdje rade.
Farma će vršiti i preradu ratarskih proizvoda, zbog čega je planirana suradnja s proizvođačima ratarskih kultura s područja Virovitičko-podravske županije. Ja mislim da je ipak bolji pristup da svi živimo zajedno, da se oni bave ratarstvom, da se ja bavim stočarstvom, da mi budemo njima nadogradnja, sigurno tržište, korektan kupac za tu da proizvode, a oni nama da zbrinu gnojovku, zbrinu ovaj dio koji opet daje dodanu vrijednost u njihovoj proizvodnji i da tu budemo kvalitetni partneri, a ne da budemo u stalnom nekakvom sukobu, ratu. Svinjogojska farma jedna je od najvećih investicija koja će se graditi na području Virovitičko-podravske županije, ističe župan Andrović, čijim investitorima županija, ali i općina Crnac, stoji na raspolaganju. I dalje i kao općina, ali i kao županija, mi kao regionalna samouprava stojimo na raspolaganju u ovom investitoru, ali i svim drugim investitorima koji rade na području naše županije. Tu smo za njih, oni su svakako prioritet. I mi u što kraćem roku izdajemo sve potrebne dokumente koji su njima u tom trenutku potrebni. Općina će pomoći maksimalno što se tiče onih davanja koja općina nameće, znači komunalne naknade i sve ono što ide uz takve, oslobodit ćemo takve investitore svih nameta koje općina može osloboditi. Izgradnja farme vrijedne 25 milijuna eura trebala bi smanjiti uvoz prasadi iz Europe i trećih zemalja i na taj način potaknuti domaću proizvodnju. Vukovarsko-srijemski župan Božo Galić nastavlja radne sastanke s članovima lovačkih udruga s područja županije. Zajedno sa suradnicima posjetio je lovce s područja općine Njemci i grada Otoka, gdje je u lovačkim domovima nazočio potpisivanjima ugovora o financiranju projekata i aktivnosti temeljem javnog poziva za unapređenje i razvoj lovstva u Vukovarsko-srijemskoj županiji u 2021. godini. Prilikom toga govora je bilo i o programu nadziranja klasične svinjske i afričke svinjske kuge u lovnoj 2021. i 2022. godini, a potpisani su i uručene su ovjerene lovno-gospodarske osnove. Nakon Vukovara, Vinkovaca i Starih Jankovaca u lovačkom domu Njemci nastavljen je radni sastanak s lovcima s područja Vukovarsko-srijemske županije. Njemci, Lovac, Tompojevci, grada Iloka, Tovarnik i Ilača, morali smo to tako podijeliti, kao što sam već ranije rekao, zbog epidemioloških razloga. Kao i na prethodno održanim sastancima, a sukladno dugogodišnjoj praksi posjete lovačkim udrugama na kojima se raspravlja o aktualnim temama, i u Njemcima je bilo govora o temama značajnim za lovstvo i aktivnostima lovaca s ovog područja. Vrlo sam zadovoljan. Evo baš sam neki dan spominjao odlično provođenje odstrela divlje svinje zbog afričke svinjske kuge recimo u Lipovcu, a sve udruge ovdje koje su danas su aktivne sudionice i aktivni provoditelji programa nadziranja klasične afričke svinjske kuge. Što je ujedno bila i jedna od tema sastanaka u Njemcima. Naši lovci, pogotovo u ovom graničnom području, vrlo to dobro nadziru. A osim o nadzoru svinjske kuge, u Njemcima su potpisani ugovori o financiranju projekata i aktivnosti temeljem javnog poziva za unapređenje i razvoj lovstva u Vukovarsko-srijemskoj županiji u 2021. godini, te su dodijeljene lovno-gospodarske osnove. 6 lovno-gospodarskih osnova. U ovom turnusu, znači ovih 10 godina sljedećih 33 osnove, njima isticao ugovor 19-20 i oni su dobili produljenje ugovora. Nakon toga smo odradili cijeli postupak odobrenja lovno-gospodarskih osnova. A javni poziv se odnosio na nekoliko mjera. Prva je bila financiranje izrade tih lovno-gospodarskih mjera i možemo sada reći da su sve lovačke udruge u našoj županiji dobile 100% isfinancirane lovno-gospodarske osnove. Samim tim našim nastupom i u dogovoru sa Hrvatskim lovačkim savezom i drugima uspjeli smo spustiti cijene samim tim potezom sa nekih 15-20 tisuća na 7,5 tisuća. Među njima i lovačko društvo iz Njemaca koji su, kažu, bili uspješni i u povlačenju sredstava putem dostupnih mjera. Imali smo lovno-gospodarsku osnovu na 10 godina, to je negdje 7500 kuna ako se ne varam. To je županija financirala u potpunosti. Sad smo i županije isto povukli nekakva sredstva. Ovom prigodom zahvaljujem se i županu i županiji. Nadamo se da će to biti dalje tako. Suradnja sa lovačkim udrugama u županiji je izuzetno dobra svih ovih godina i je na neki način
na kraju mandata, zahvaljujem se njima. A govora je bilo i o ostalim mjerama vezanim uz prevenciju šteta od predatora, lisice i čaglja te o financiranju lovne infrastrukture. Potpore su u ovom trenutku maksimalno moguće, naravno ovisno o veličini, o stanju županijskog proračuna, one u budućnosti mogu biti i veće. Ono na što smo se fokusirali u posljednje vrijeme je plaćanje osnova gospodarenja lovnih osnova. Na iste teme i sa istim ciljem vukovarsko-srijemski župan sa suradnicima posjetio je lovačke udruge i društva s područja otoka. Danas imamo tu čast za naše lovačko društvo i ja s njima na čelu budemo domaćini potpisivanja ovih ugovora o sufinanciranju projekata za adaptaciju lovačkih domova, za napućivanje staništa sa divljači, za smanjenje broja predatora, za nove lovno-gospodarske osnove. To je nama znači jedan jako veliki zamašnjak koji nam daje znači sigurnost za buduće radove kad vidimo da županija stoji iza nas. Županija je prema riječima predsjednika lovačkog društva Jelen iz Otoka dugi niz godina stajala uz lovce i njihova društva, a najbolji primjer je i cijena zakupnine lovišta koja u Vukovarsko-srijemskoj županiji iznosi samo kunu po hektru. Mi kao Otok gospodarimo sa 4609 hektara i plaćamo 4609 kuna zakupnine, samo da bude ona 10 kuna karikiram, mi bi imali problema znači sa našim opstajanjem i djelovanjem. Otočki lovci za ostanak i djelovanje ne bi trebali u budućnosti strahovati, s obzirom na to da su lovci po riječima gradonačelnika Josipa Šarića vrlo važni i za novoizgrađeni bioekološki i edukacijski centar na Virovima. Lovstvo je vrlo važno za ono što je otok napravio na otočkim Virovima. Oni koji dolaze ovdje bave se lovstvom, ne samo domaći, bit će naši dragi gosti. Domaća lovačka društva, točnije njih 7 s područja Vukovarsko-srijemske županije, koliko ih je nazočilo radnom sastanku u Otočkom lovačkom domu sa županom Galićem, Damirom Dekanićem i dopredsjednikom Lovačkog saveza Josipom Županićem, razgovarali su i o programu nadziranja klasične svinjske i afričke kuge za lovnu 2021-2022. godinu, a koji će obvezno provoditi lovačka društva diljem županije. Dio njih je aktivni provoditelj definiran od strane Ministarstva poljoprivrede, a ostatak od njih je pasivan. To znači da svi oni moraju provoditi i dalje ozbiljne mjere u zaštiti od tih bolesti. Dodajmo i da su sve lovačke udruge i lovačka društva koja su se javila putem javnog natječaja dobila sredstva za financiranje projekata i aktivnosti koje će provoditi u narednom razdoblju. Svi su dobili, neki su malo previše tražili, nemamo novaca naravno za sve, bilo bi mi draže da imamo, ali nemamo, ali evo, uglavnom svi su dobili što su tražili. U sljedećim minutama vodimo vas na obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo Viktorije Terzić, gdje domaće životinje, svinje, ovce i koze imaju tretman poput kućnih ljubimaca. Posjetili smo je jer se Viktorija plasirala u finale Hrvatskog izbora za najboljeg mladog poljoprivrednika. U nastavku pogledajte čime je sve zaslužila i put u Bruxelles. Viktorija Terzić ušla je u finale za najboljeg mladog hrvatskog poljoprivrednika s još 20 svojih kolega iz cijele Hrvatske. Njen OPG Terzić Viktorija otvoren je 2002. godine i smjestio se na slavonskim Brdašcima Nove Ljeskovice u općini Čaglin. Vedra i nasmijana Viktorija upoznala nas je sa svojim blagom s OPG-a, a uz životinje bavi se izradom sirova od kozjeg mlijeka i vlastitih suhomesnatih proizvoda, te uzgojem vlastitog svježeg povrća i voća koje nudi svojim gostima u ruralnoj kući otvorenoj prošle godine, ali i štićenicima udomiteljske ustanove koju je s mužem otvorila prije 8 godina. A ostanak u Ljeskovici prije 20 godina bila je zapravo njena ideja. U biti smo, ja i muž smo se upoznali, uzeli smo se, vjenčali smo se i ovdje smo ostali živjeti, s tim da je on htio da idemo van za Australiju, jer je tamo imao svoje rođake. Meni nekako to se nije sviđalo, jer ja ne volim grad, ne volim gužve, ne volim stanove, ne volim životinje, volim prirodu. I onda smo odlučili da ćemo ostati ovdje i da ćemo se krenuti s nečim baviti. Probali smo svašta, krenuli smo sa pčelama, sa voćnjakom, u biti sve je to onako bilo puno posla, ali nismo se baš pronašli u tome, nije bilo dobro, nije bilo podneblje dobro što se tiče jabuka, pčelice su nam došla jedna velika zima, pa su nam onda te pčele sav trud što smo ulagali, to nam je propalo
I onda smo odlučili da ćemo krenuti sa ovčicama. U biti kupili smo 10 ovčica, kao ajmo reći jedno malo stado, i s tim smo krenili. Počeli su s 10 ovaca i kupovali hektar po hektar zemlje, gradili štalu po štalu i s time paralelno širili stado koliko su mogli. Danas na nešto više od 15 hektara siju travnate smjese, zob, žito, djetelinu, kose livade i to sve zajedno s ovcama i kozama u ekološkoj proizvodnji. A za svinje koje su jedine u konvencionalnoj proizvodnji, u tih 15 hektara posebno siju i jedan dio kukuruza. No to je dovoljno za trenutan broj životinja, a kad se budu širili, morat će tražiti još zemlje, što priznaje Viktorija, u njenom kraju i nije tako jednostavno. Ovdje u biti svi rade svoju zemlju donekle. Mi ovo nešto što smo kupili, što nije bilo očišćeno, eto mi i to radimo. Znači kupili smo, čistimo, krčimo, obrađujemo da bi pretvorili u oranice, da bi mogli onda sijat ili da bi mogli puštati ovce na ispašu. Tako da mi uglavnom eto trudimo se da i ono što kupimo što nije obradivo da pretvorimo u obradivo da bi moglo funkcionirati, da bi imali više površine. Trenutno imaju 61 ovcu, 2 ovna, 55 janjića, 9 koza, jarca, 2 mlade jarice, krmaču, 7 odojaka i 7 odrasle svinja, psa, 4 zamorca, 9 mačaka. Radni dan ove obitelji počinje u 6, a završava u kasnim večernjim satima. I kako kaže, svaki dan je drugačiji, ali ispunjen do kraja i vremena za sve želje najčešće i nedostaje. Djeca uživaju pomagati roditeljima, a za prijavu na natjecanje zaslužna je upravo kći Dajana. Iskreno kaže kako se najviše veseli odlasku u Brisel, ako situacija bude dozvolila, a znat će više i nakon izbora 5. svibnja. Pa veselim se da otići tamo upoznat druge mlade poljoprivrednike, ovi koji će biti s nama, sa mnom, jel da, koji su upali među 21. Da njih upoznam, da razmijenimo naše mišljenja, naša iskustva, pa i veselim se, možda ćemo uspjeti tamo nekome predstaviti ovo ovdje što mi u biti radimo i naše probleme, naše uspjehe, i tako da se tome veselim, da bi možda mogli postići nešto onako svi zajedno kao neka cjelina, da onda prikažemo i Hrvatsku i u smislu toga da mladi ovdje mogu ostati, da mogu raditi, da se mogu izboriti za nešto. Želja Viktorije Terzić, ali i cijele obitelji je da prije svega prošire stado ovaca i koza, a u šali se tu spominje i krava, a možda i konji. I uistinu uživaju u svom životu. A Viktorija nam je za kraj rekla zašto je zapravo prednost ostati na selu, unatoč tom silnom fizičkom radu. Šta je prednost? Pa prednost vam je mir. Vi imate posla i znači radite skroz, ali on je nekakav vaš unutrašnji mir. Ako vi njega pronađete u tome što radite i ako radite to što volite, onda vam nema veće i bolje cijene ni ničega. Znači to je po meni najbolja moguća životna uloga što možete raditi u životu, a ako radite nešto što volite i ako uživate u tome što radite. Znači ja i živim od toga i uživam u tome što radim. Ja imam, kako se ono kaže, ugodno s korisnim. I na kraju emisije jedan, ne baš poljoprivredni prilog, ali budući da je s ruralnog područja, svakako zaslužuje mjesto u Brazdi. Vodimo vas u Lug Gradinski, u koji je prije 30 godina zajedno s obitelji iz rodnih Bilivoda nedaleko Zenice doselio Jozo Marković. Svoju je okućnicu pretvorio u pravi mali raj, a izgradio je i maketu nikad preželjenih Bilivoda. O tom svestranom čovjeku već smo izvještavali u našim emisijama, a svojim radom dao nam je povod za još jedan posjet njegovu imanju. U konobi koju je nedavno izgradio, skupio je brojne starine i udahnuo im novi život. Evo priče. Ovako izgleda jedno od najprepoznatljivijih imanja u okolici Virovitice. Sve su to izgradile vrijedne ruke Joze Markovića iz Gradinskog Luga. Doselio sam iz Bosne tu za vrijeme rata. Tu sam formirao obitelj i počeo taj novi dom.
djeca su rasla, školovala se i vremenom su, jel, djeca se poudala, otišla, ja i gospođa smo ostali sami. I onda smo tako malo se dali truda da malo to osvježimo, taj grunt i to sve. Mi kad smo tu doselili, to je bila stara rušena kuća, tu su selo, fački bacali smeće. I došli smo tude i morali smo živjeti, onda smo počeli, tu smo imali farmu muznih krava, ja i žena i djeca, jel, uz njihovu pomoć, pokoj njim je otac, tu smo dosta toga radili, jel. I onda kako je to vremenom dolazilo, gospođa volila, nije mogla dalje, ovo sa mlijekom išlo kako išlo, to smo rasformirali. Onda smo se malo dali na uređenje toga, a bilo da isto je bilo kako sam ja otišao iz njih, nisam otišao milom vego silom i to mi je uvijek bilo žao i tako da sam to napravio. Dvorište, evo ja i gospođo uređivamo, malo farbamo, dogonimo, čistimo, kosimo. Konoba Jozin san, kako ju je od milja nazvao, mjesto je za odmor duše, tijela i uma. 4 mjeseca danonoćno je radio i uistinu ostvario svoj san. Maštao sam godinama o tome, jel, da to napravim i tako da sam, to mi je bio inspiracija da ne nazovem kao konoba Jozin san. Mislim da se uklapa u ovo sve. U izgradnji konobe pomogli su mu, kako kaže, mnogi dragi ljudi. Milan Vojmir, Lukačević Josip, Perković Božo, Perković Mario i moja braća, jel, Mato, Anto i moja supruga. I žene su isto dolazile, čistile, pripremale. Evo, svima se zahvaljivam, koje god jednu šibicu uloži u ovo, ja mu se zahvaljivam. Mnogi su mu prijatelji pomogli i u skupljanju antikviteta, koje je Jozo ponosno izložio u svojoj konobi, izgrađeno je od 7000 komada cigle. Svaka je cigla prešla par puta preko ruku i svaka je cigla oprana i dročetkom ožmigana. Ovaj sjaj koji se vidi na cigli, to je rađeno, znači, stiropol koji se lomi u benzin i ostavi se 24 sata da stvori emulzija i onda s otim mirisi benzina izađu, ovaj sjaj ostaje. Jozina najveća životna podrška je supruga Jelena, koja mu pomaže u realizaciji svih njegovih ideja. Iako joj se ponekad čini da previše ulažu, protiv supruga kaže ne može, ani ne želi. Ja sam govorila da je to puno, može i će, može se. Onda radi. Jel vam žao sad? Pa nije mi žao, nek radi sad. Nek uživa. Ona higijenu vodi oko toga, ona unutarnji dio dvora kosi, ja kosim tamo vani, tako da mi je gospođa jako velika, jako velika potpora. Mi smo 42 godine u braku, znamo kako jedno drugo diše, ali bez nje ja to ne bi mogao, nema teorijske. I kao i ona bez mene. Jozin san mjesto je gdje Jozo planira okupljati obitelj i prijatelje, jer druženje, pjesma i ples, ono su što ga najviše veseli i zbog čega živi. Volim familiju okupljati i volim i širu familiju, prijatelje, jel, kod sebe ugostit. I ja sam nekak zadovoljan kad mi ljudi dođu, kad mogu im ponuditi čašicu, jel, lijepog alkohola, to jest rakice, jel, koju sam proizvedem, višnjevac koji ja i gospođa, jel, radimo. I tako je to, da nam je to zadovoljstvo. Pa ako neko ima volju proslaviti rođendan ili mladenci slikat se, ili ako neko želi na slamarci prispavat, neka slobodno obrati na moju adresu. Ne tražim za to novac nikako. Drago bi bilo kad bi neko došao i to volio da tu da provede taj neke sate, minute ili nebitno koliko. Koronavirus nakratko mu je poremetio planove, no Jozo je pozitivan. Do zime se nada održavanju već tradicionalnog adventa u Lugu. Pričom iz Gradinskog Luga završavamo današnju Brazdu. Hvala vam što ste i ovaj put bili s nama, poštovani gledatelji. Nadam se da ćete biti i za tjedan dana. Do novog susreta, srdačan pozdrav!